Svi na proljeće osjetimo malo taj umor. Razlika je samo da li smo trenirali redovito zimi ili nismo. Ako nismo, onda nema nikakve potrebe da u proljeće odmoriš, jer tog umora se nećeš riješiti na taj način. A ako si trenirao i primijetiš da iz dana u dan teško odlaziš na trening, da ti je sve teže i to se produljuje možda nekoliko tjedana, onda je možda stvarno vrijeme da malo odmoriš. Ovo je moj savjet kako ja to prakticiram osobno i sa svojim sportašima, vrlo jednostavan način. Uzmeš period 10 dana, unutra ubaciš nešto treninga, no većinom su to dani odmora i tada jednostavno razrijediš volumen treninga i odmoriš. Važno je da se mentalno pripremiš, da je to teško, jer većinom ljudi se boje da će izgubiti tonus mišića, možda i kardiovaskularne sposobnosti. Srećom, fenomenalno svi prijavljuju dobre rezultate nakon toga i drago mi da su ušli u taj ciklus. Pritom moraš paziti i na prehranu, dakle nemoj ulaziti u nekakve povećane kalorijske vrijednosti ili nekakve dijete smanjene kalorijske vrijednosti. Pazi na to da uzimaš dosta tekućine i najbolje da to budu neki povrtni sokovi. Dakle, proljeće je fenomenalan period da malo odmoriš i priušti si to.